Zato je ovo prema mišljenju gradonačelnika Prijedora Milinka Đakovića jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata. U pitanju je zamjena starih i izgradnja novih vodovodnih cijevi. Ovdje u naselju Čirkin Polje se radi značajan dio ovog naselja, jer ovi cjevovodi su građene prije 60 godina od pocinčanih cijevi i većina ih je jako propala, tako da se mijenjaju novim cijevima. Cijena posla je negdje oko 353.000 konvertibilnih maraka. To je lot 1, a lot 2 je u Gomjenici dvije ulice u Gomjenici. Cijena posla će biti oko 600.000 maraka i ova dva projekata u vrijednosti od oko 960.000 maraka su projekti kroz MEG projekat koji radi se u saradnji MEG projekta i grada Prijedora sa učešćem po 50% grad Prijedor, 50% MEG projekat. Ukupna vrijednost radova je oko 960.000 maraka. Sredstva je obezbijedila vlada Švajcarske, kaže Goran Štefanić, projekt menadžer MEG projekta. Radit će se zameni postojećih vodovodnih kanalizacijonih cijevi i očekujem da će otprilike nekih 700 domaćinstava biti zahvaćeno sa ovim cijelim projektom. Ovom prilikom bi se zaista zahvalio i gospodinu gradonačelniku i cijeloj javnoj upravi, jer u protekle dvije MEG projekta su zaista pokazali da poboljšali svoj rad na osnovu naših projektnih indikatora i samim tim kao rezultat svega toga je dodjela preko 700.000 konvertibilnih maraka ovom projektu ove godine i još jednom projektu koje smo radili protekle godine. Ovdje je riječ o MEG projektu, zahvaljujući kojem će oko 700 domaćinstava u naseljima Čirkin Polje i Gominica riješiti problem vodosnabdjevanja. Želim da pozdravim akciju, to jest ove radove koje se izvode u našoj mjesnoj zajednici. To dosta znači za naše mještane. Želim da pohvalim gradsku upravu i našeg gradonačelnika zaista na uvijek saradnji koju kad god smo se obratili uvijek smo dobili pozitivan odgovor ili eventualno problemi se rješavaju u hodu. Zaista sve pohvale. Ovo će puno značiti Čirkin Polju i mještanima Čirkin Polja. Rok za završetak radova je 5 mjeseci, a izvođač radova je preduzeće Prijedor Putevi.